evo mi smo se odlučili napustiti sjednicu gradskog vijeća. Mi smo svi legitimno na izborima izabrani gradski vijećnici, mi ne predstavljamo sami sebe, mi predstavljamo građane i pitamo u njihovo ime, a ne u svoje što se nama nešto pita. Mi predstavljamo nekog i zato smo tu. Situacija je ova specifična, znalo se i prije događa da ne dođe gradonačelnik, ja ne sumnjam je li on bolestan ili nije, to je njegova stvar, ali na osnovu prošlosti imam pravo sumnjati u njegove namjere, jer se pokazalo svaki put da je nešto nezgodno po njega, da on to izbjegava, odnosno da PR-ovski baca fokus na druge stvari. Imamo primjer kad su sada nedavno svi njegovi vijećnici koji su bili članovi Juše dobili kaznene prijave, onda on prebacio temu na stari plac kad je bilo prije toga neugodne stvari, išao noću akciju pilanja stupića, tako da on vješto izbjegava i prebacuje. Smatra da to nije korektno, danas nisu nikakve prebitne točke za funkcioniranje grada, moglo se odgoditi za idući tjedan ili kad već gradonačelniku bude bolje, a imamo i situaciju da imamo zamjenika koji nama ne smije, koji mijenja gradonačelnika, a mi ne znamo smijemo li mu postavljati pitanje, smijemo li ga pogledati kako će on reagirati, u kojoj fazi s radionicom i tako dalje. Tako da mislim da nije korektno da samo gospodin Kuzmanić nama odgovara, niti nas to zadovoljava, niti nam je to dovoljno. Smatram da na ovaj način ne možemo adekvatno raditi kao gradski vijećnik. Malo bliže mikrofonima, bliže. Niste ni pokušali pitati nešto do gradonačelnika, sigurno bi vam odgovarao, sjedi tu na sjednici, mora vam odgovarati. Je rekao da je on zapravo tu za odgovor. Pa on je to rekao da ni sam nije siguran, smijenio gospodin Ivošević, da je to njihova stvar, hoće li odgovarati ili neće. Ja ne znam, nisam ga uopće danas očekivao kad se povukao iz javnosti, ali jednostavno smatramo da nije dovoljno da mi samo gospodinu Kuzmaniću imamo baš pitanja koja se odnose konkretno na gospodina gradonačelnika i smatramo da on treba biti. A što ste ga htjeli pitati danas? Pa ostavit ću za drugi put pa ćete vidjeti. Što mislite, što je to toliko smetalo gradonačelnika da je po vama izbjegao doći? Pa sigurno ovo je najveća afera u njegovom mandatu, ne samo što je njegov zamjenik, neko kaže ispadan, mi svi znamo da to nije ispadan, se on tako konstantno ponaša već godinu dana i kao aktivista, ali sada je na jednoj funkciji koja to ne trpi i smatram da je ovo zapravo najveća afera u njegovom mandatu i ne samo to, nego je njegov koordinator, jedan od najbližih suradnika, optužio našu najveću medijsku kuću za reket. To je vrlo ozbiljna optužba i danas se trebalo i o tome priča, tako da smatram da je tu i tekako ima neugodnih stvari od dodjeljivanja zapadne obale privatnom poduzetniku. Bilo je niz pitanja koja bi se gradonačelnik crvenio da je danas zašao. Nije dodijeljena zapadna obala nikome, kažete dodjeljivanje, da ispada kao da neko dodijelio nekome nešto. Pa bio je pokušaj da nije gradonačelnik upozoren od strane bivšeg direktora koji je nakon toga nedugo smijenjen, sad je li zbog toga ili nije. Ja ne znam, ali mi bi pričali o jednom velikom pogodovanju da neko 75 dana dobije besplatno jednu takvu gužu.